Na odjelu transfuzije Opće bolnice Dubrovnik raspolažu dovoljnim količinama svih krvnih pripravaka, koncentrata eritrocita, svježe smrznute plazme i koncentrata trombocita. Svi bolesnici koji se momentalno liječe u Općoj bolnici Dubrovnik bez problema su zbrinuti ukoliko njihovo liječenje uključuje terapiju sa krvi. Doktorica Polanda Lasica ističe kako do sada nije bilo kriznih situacija, što je posljedica sistematičnog i planiranog rada. Koncem svake kalendarske godine radi se kalendar akcija za sljedeću godinu, tako da mi imamo jedan ravnomjeran priljev krvi na odjel. Zasluga ovakvog stanja može se pripisati i odličnoj suradnji s ravnateljima organizacije Crveni križ, koja djeluje na području Dubrovačko-neretvanske županije. Jučer je, usprkos visokim temperaturama, održana planirana akcija darivanja krvi u prostorijama općine Župa. Takvim uvjetima razmišljali su o onome kome je to potrebno i nesebično su davali dio sebe. Darovatelj može biti svaka zdrava osoba od 18 do 65 godina života, s tim da muškarci mogu davati krv svako 3, a žene svako 4 mjeseca. Postoji cijela mreža transfuzijskih centara koji su ulaskom u Europsku uniju točno posloženi i zna se koji imaju pravo na kolekciju i proizvodnju krvnih pripravaka. Ulaskom u Europsku uniju vrši se reorganizacija transfuzijske struke, tako da ostaje 5 centara na teritoriju Hrvatske koji će imati pravo vršiti kolekciju krvi i proizvodnju krvnih pripravaka. A sve ostalo se snabdjeva iz tih centara. Dubrovnik ostaje samostalan upravo zahvaljujući dobrom radu, ali i svom geografskom položaju. Velika prepreka u radu je granica, jer se vrlo često odlazi na terene u Metković, Ploče i Opuzen. Svaki put mi moramo od ministarstva dobiti potvrdu da imamo pravo prenijeti u sanducima doze krvi, jer doze krvi su nacionalno bogatstvo. Zbog nedostatka krvi odgođene su sve operacije koje nisu hitne, i to u cijeloj Slavoniji. Stoga je i ovom prigodom istaknuta važnost prikupljanja krvi, odnosno uloga onih koji nesebično i bezrezervno pristupaju akcijama kojima iskazuju svoju humanost. Svima njima upućena je i sljedeća poruka. Pa ja bih se još jedanput zahvalila našim davateljima, jer oni su osnov cijelog zdravstvenog sustava. Bez njih ne znam kako bi funkcionirali.